Jesen je idealno doba da više pažnje posvetite uređenju svojeg interijera. Kao inspiracija za uređenje doma, ovogodišnje doba u prvi plan postavlja boje i prirodne materijale, baš kao i u prirodi. Sve nijanse žute, oker, narandžaste, crvene i smeđe unijeće u prostor dašak jeseni. Osnovna karakteristika svih boja koje se pojavljuju kao jesenske u interijeru je toplina koju prenose u prostor. U skladu sa sve većim padom vanjskih temperatura, topli interijeri postaju sve privlačniji za boravak i druženje s obitelji i prijateljima. Topli ugađaj doma naglašava se dodatno prirodnim materijalima i to ponajviše drvom s vidljivom strukturom i teksturom te stilom uređenja. Važno je da pripazite na intenzitet boja koje koristite jer jesen nije ljubiteljica pastelnih boja. Jarke i zagasite boje su stoga idealan odabir, a mješavina različitih intenziteta omogućuje igru svjetla i sjene, ali i različitih tekstura. Možete koristiti stolne trake i stolnjake u bogatim nijansama jesenske palete, tako ćete dobiti instant sjaj na vašem stolu, ali i jeftino ukrasiti svoju blagovaonicu. Sredinu stola dekorirajte malim bundevama, javorovim lišćem, suhim cvijećem, voćem i sjemenkama makuna. Objesite bobice na kuhinske ormariće i stavite košaru jabuka na pult. Žuta je jedna od dominantnih boja koje u jesensko doba nalazimo u prirodi. Primijenite žutu kao jednu od osnovnih boja u interijeru. Odabirom klub garniture u ovoj boji ona će dobiti zapaženu ulogu u prostoru, a svojim kontrastom prema namještaju i podnim oblogama u ugodnim smeđim nijansama stvorit će atraktivan koloristički efekt. Garnituru naglasite dekorativnim jastučićima u drugoj boji. Za što bolje opuštanje u spavaćoj sobi, odaberite smirujuće nijanse jesenske palete boja. Uz standardne nijanse žute i smeđe uvedite i malo brončane, koja se može pojaviti na dekorativnim jastučićima i cijeli ugođaj podići na profinjeniji nivo. Naglašeno uzglavlje kreveta, dekorativne noćne lampe i topla podna površina osigurat će atraktivan izgled spavaće sobe. I na kraju, nezaobilazna jesenska dekoracija jesu i svijeće. Na sredini stola postavite ukras kao što su jabuke i bundeve, a u veću bundevu postavite svijeću. Zamijenite svoje ljetne svijeće za stalke sa svijećama u jesenskim bojama. Čak i kad ne svijetle, svijeće svojim bojama u interijeru donose toplinu i ljepotu. Jesen kao godišnje doba nudi nam cijelu paletu boja i dekora, stoga upotrijebite malo mašte i učinite vaš dom ugodnijim i toplijim mjestom za život.